Da, prije svega dobar dan svima, lijep pozdrav. Kad ti je glazba svakodnevni dio života i to vrlo važan dio života i kada se nalaziš u ovakvom okruženju ljudi kojima je glazba život, kada su u pitanju glazbene dive, u ovom slučaju neprocjenjivo blago naše glazbene dive, odnosno žene o kojima i govorimo, i kada su tu kreativci i ljudi koji su istomišljenici, a Danja prodavonica ploča, onda nema ljepše nego govoriti o soundtracku koji je pratio ovaj naš projekt. Počelo je sve radijskim serijalom, dokumentarnim na drugom programu Hrvatskog radija. Ja mislim da pandemija utjecala na sve, ali pandemija je imala i neki pozitivnih stvari. Znači, malo smo se svi resetirali, malo smo postali bolji, a glazba se sluša više. Naime, u posljednje dvije godine 280 priča čeka nas. Sada jedna posebna priča, naime 75 godina je ove godine Jugotonu i Croatia Records i sljedeća knjiga će biti upravo 75 priča iz naše povijesti. Znači, jedan dragi, dobar posao koji nas sve veseli koji smo u tome. Istu stvar, ista nit vodilja nam je bila, a to je sve dame koje su u knjizi da budu predstavljene na svoj osebujan način.